dosta je strahovlade ministra Božinovića, dosta je. Dakle, policijskim mjerama, represijom nećemo izaći iz krize, a danas nismo suočeni isključivo sa zdravstvenom krizom, nego je još važnija kriza kojom smo suočeni, gospodarska kriza. Jer Hrvatice i Hrvati uskoro neće imati što jesti. I smatram da se treba napraviti jučerašnji Financial Times, pa tu kaže da će države, nabrojane su ove važnije države od Kine, Japana, Njemačke, SAD-a, Ujedinjenog Kraljevstva, Italije, Španjolske biti pogođene sa padom BDP-a do 7%, evo Španjolska kao najviše. Čujem našeg ministra Marića maloprije koji kaže da mi imamo pad trećinu, sam dobro shvatio? U 14 dana trećinu. Dakle, mislim da nam se ne piše baš dobro i da nam ova ekonomska kriza, da će se u niti jednoj državi na svijetu se nažalost neće reflektirati na ovaj način kako će se reflektirati u Hrvatskoj. U niti jednoj državi svijeta. U niti jednoj. Razlog je sve krive politike hrvatske Vlade, apsolutno sve krive politike, jer smo se oslonili samo na jedan sektor, samo na turizam. I ono što nije u turizmu direktno, ono je naslonjeno na turizam, ugostiteljstvo, nešto proizvodnja hrane i kad nam taj turizam skroz propadne, a evo skroz je propao trenutno, nemamo bookinga, nema dolazaka, nema, znači turizam ne postoji, onda smo kao država propali, financijski u potpunosti. I samo ne znam jesu li građani toga svjesni, je li toga Vlada svjesna i da iskoristimo evo ovu krizu kao jednu opomenu za budućnost da moramo biti samodostatni, da moramo voditi računa i o poljoprivredi i o industrijskoj proizvodnji i da na svaki mogući način moramo se potruditi to razviti. Sada imamo onaj drugi problem koji mi ministar nije odgovorio kad je bio ovdje, a lijepo sam ga pitao, vama ću državni tajniče postaviti pitanje pa možete kasnije ovdje iskoristiti priliku i odgovoriti. Pomaže li nama EU? Pomaže li? Ne. Ona nama isključivo posuđuje novac sada. Maloprije sam komentirao onu plaćeni oglas Europske predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj gdje stoji kao Hrvatska je dobila potpore od 2 milijarde eura. Pa zašto ne napišu istinu? Dobila je 2 milijarde eura kredita, mogućnost da dignemo kredit. Možda su kamate nešto povoljnije, možda su dijelom subvencionirane, sve u redu, ali nazovimo stvari svojim imenom. Kad ti neko daje kredit, on te je zadužio jer mu ti taj novac moraš vratiti. I nama EU sada ne poklanja novac iako mi plaćamo članarine EU, iako smo tržište EU, nego nama EU posuđuje novac koji ćemo mi morati s kamatama vratiti. Točka. Evo, mislim da će se g. Šuker složiti sa mnom. To je možda povoljno ili povoljnije, ali je to istina i to treba izgovoriti. Ali kad govorimo o tim milijardama, ja sam to već 3. put govorio, ponovit ću opet. Imamo sada jedan fond od 540 milijardi dolara, 440 ne možemo računati jer to je samo za Eurozonu, imamo ovaj program SURE, je li, koji iznosi 100 milijardi dolara i iz tog programa mi možemo nešto uštipniti. Ali opet, od tih 100 milijardi dolara to nije za Hrvatsku, nego samo jedan djelić mali. Mali djelić gdje će biti posuđen novac. I sad drugo pitanje koje mi isto nije ministar odgovorio, zašto Talijani ovih dana zapomažu, zašto nemaju svoju narodnu banku talijansku, nego ovise o Europskoj banci. A stvarno zapomažu, evo pogledajte, imate i ovdje. I u Financial Timesu imate tekstove. Dat ću vam pa pogledajte. Znači oni bi htjeli imati svoju narodnu banku da se mogu, što su kolege komentirali dobro, da se možemo sami sebe kreditirati. Zašto ne? Zašto Amerika može iz Feda izvući novac? Znam, neko će reći oni su veliki, mi smo mali. A možda su oni frajeri, a mi nismo. Mi nismo, mi jednostavno ćemo se ponašati onako kao služinčad i neće ići nabolje. I nadalje, evo i ovdje se ja moram referirati na raspravu kolegice iz HDZ-a koja je ovdje branila bankarski sektor.
Ja kolegice pokušavam shvatiti što ste vi htjeli reći, nisam moram priznati uspio shvatiti, ali u današnje vrijeme obraniti, bilo koji način pokušati opravdati tu gramzljivost i bahatost bankara i banaka stvarno nema smisla, stvarno nema smisla. Dakle, banke nažalost niti su 2008. godine kad je bila ekonomska kriza, niti danas ne snose teret ove krize, ni danas. I završavat će i ovu godinu kad će cijeli sustav patiti sa ekstra velikim profitima. I ovo je prilika da ih stisnemo, jer to nisu hrvatske banke, to su sve banke mahom u stranom vlasništvu. Mi nemamo 10% banaka hrvatskih, nemamo 10%. Hrvatska poštanska banka je najveća hrvatska banka, ja mislim da je, sad kad je uzela, kad je bila akvizicija Jadranske banke u Šibeniku, da nema niti 8% udjela na tržištu banaka. I to je to. Znači nemamo hrvatske banke. I stisnimo ih, ovo je prilika. A što se tiče ovršenih, eto Bogu hvala da se konačno nekom palo na pamet da te ljude neko mora u ovoj krizi zaštititi. O tome smo govorili, o tome su Hrvatski suverenisti govorili i drago mi je da se ta mjera prihvaća. Nismo jedini govorili, ali smo govorili i govorit ćemo. I ovdje ću još sad spomenuti jednu iznimno važnu ugroženu skupinu. Puno je ugroženih, ali ovo je još jedna iznimno važna. A to su svi oni ljudi koji su trebali za koji dan ili su već trebali postati sezonski radnici. Radi se o desecima, ne bih htio pogriješiti, možda i stotinama tisuća ljudi koji su svaku godinu bili sezonski radnici. Što je s njima? Oni više ne mogu biti stalni sezonci. Kako će ti ljudi? Nešto im se tu pomoglo, ali to je nedovoljno. Znači, imamo tisuće i tisuće ljudi, mladića, djevojaka koji su htjeli biti i zaraditi sada u ovom periodu, a neće moći. Da, ajmo na neki način naći neku mjeru, vidjeti ko je lani radio, ko je znači planirao ove godine, ne znam, evo to je vaš posao u ministarstvu da se to napravi. I na kraju, ona je iznimno važna stvar. Dosta je strahovlade ministra Božinovića. Dosta je. Dakle, policijskim mjerama, represijom nećemo izaći iz krize. A danas nismo suočeni isključivo sa zdravstvenom krizom, nego je još važnija kriza kojom smo suočeni, gospodarska kriza. Jer Hrvatice i Hrvati uskoro neće imati što jesti. I smatram da se treba napraviti rošada na čelu ministarstva, pardon, na čelu civilnog stožera i da ministar Marić kao ekonomist vodi civilni stožer i neka pokuša izvući Hrvatsku iz gospodarske krize. Policijska represija nam ne treba, treba nam oporavak gospodarstva. A ponovit ću, da i prema Financial Timesu da se nalazimo u jednoj najgoroj situaciji u svijetu, najgoroj. Možda smo zdravstveno ok, uspjeli smo tu napraviti neke mjere, ali gospodarski smo, ponovit ću, možda i top svjetski, znači vrh po gospodarskoj katastrofi u kojoj se nalazimo. Zbog toga što je Hrvatska na koncu funkcionira kao jedna turistička regija EU. Jer mi ne razmišljamo suverenistički. Mi ne razmišljamo onako kako hrvatski suverenisti konstantno govore. A to je da Hrvatska država mora biti samodostatna, inače kod svake krize, a ova je takva, događat će se krah sustava kao što se upravo trenutno događa. A o EU sam već rekao i ponovit ću, nemamo europsku solidarnost, imamo europsku sebičnost, EU kao zajednica država ne funkcionira, granice su zatvorene, svak se brani na svoj način, a financijska pomoć ne dolazi. I još jedno pitanje evo za vas, jako važno pitanje, što je sa svim onim famoznim EU fondovima, novcem koji dolazi iz EU fondova koji smo trebali dobiti, koji su i ugovoreni, je li to obustavljeno, je li to ide? Ja čujem od ljudi koji se bave provedbom europskih projekata da su nastupili problemi. Evo pitanje. Dakle, znači da su nastupili problemi, da neki novac koji je bio i ugovoren, nije realiziran, ne dolazi, da su neki natječaji odgođeni. Znači zanima me da vidimo malo, da preispitamo kritički EU. Znači što je sa europskim fondovima, da li oni funkcioniraju,
jer to je jedina stvar koju smo mi imali od EU, ništa osim toga. Ako je i to propalo u potpunosti, e onda mislim da moramo itekako ozbiljno porazgovarati o EU.